Dragi naši gledatelji, dobrodošli u još jednu jedanaesticu u Dokici. S nama je danas, vjerovali ili ne, prvi muški gost na sveopće oduševljenje i našeg kolege Makija koji je iza kamere. Već sam dobila primjedbe kako su samo žene u jedanaestici. Ali evo, s nama je Darko koji će prekinuti taj slijed ženskih gostiju u našoj emisiji. Našem novom gostu glazba se prilično uvukla u životnu svakodnevicu. Osim što je nastavnik glazbene kulture, glazbom se bave i njegova supruga i kćerka. Kod kuće ima glazbeni studio i već dugi niz godina bavi se dječjim zborovima, malim pjevačima, autorskim radom za djecu osnovnoškolskog uzrasta. Uglavnom radi glazbene aranžmane, snimanja dječjih zborova i solista. Aranžirao je i snimio zbirke dječjih pjesama Hajdemo djeco i Tajna je u notama. Posebno ga veseli rad na dječjim mjuziklima koji su do sada izvedeni diljem Hrvatske u osnovnim školama. Glazbeni aranžmani su mu kao dobar dan, a pokrenuo je i YouTube kanal Lotus World na kojemu njegova kćer u svijetu animacije pjeva vesele dječje pjesmice. Darko Ocvirk aranžirao je i himnu dječjeg kazališnog festivala Dokice Plivamo na sceni i pjesmu Mir je naš džir koja je snimljena u njegovom studiju u Dardi. Darko je ravnatelj osnovne škole, a svojim glazbenim ambicijama želi doprinijeti podizanju kvalitete dječje glazbe u Hrvatskoj. Ne svakidašnji ravnatelj naprosto je morao biti naš gost u novoj jedanaestici u Dokici. Darko, dobro nam došao. Hvala, bolje vas našao. Kao što je nekako uvijek prilika na početku, ja jesam sad tu svašta nešto rekla o tebi, ali ja bih voljela evo da ti kažeš koju riječ našim gledateljima malo o sebi, Darko. Pa evo, hvala lijepo, hvala na pozivu. I evo, drago mi je što sam prvi muški gost u našoj emisiji. A nas će biti još, iako ne smeta, nije obavezno. Pa puno si ti me ovdje svašta sad rekla o meni. To je uglavnom sve, sve točno uglavnom nego je. Sad ako bih trebao reći nešto više o sebi, već smo rekli da sam i imam svoj studio i radim sa dječjim zborovima, snimam djecu i tako dalje. Imam i taj Lotus World kanal gdje radim i druge stvari. Također moj posao koji je po onako koji svakodnevno radim je u školi. Inače sam po struci učitelj glazbene kulture, nastavnik, a sada obavljam jednu časnu i zanimljivu dužnost ravnatelja škole u Josipovci Punitovačkom. Inače sam ovako i uvijek ovako vesel, uvijek sam optimističan i uvijek volim nekako živjeti i raditi u tom nekom veselom duhu i u optimističnom duhu. Uvijek ima nekakvih problema, ali problemi su tu da se riješe i onda to tako i je. Uglavnom, ako ću reći nešto o sebi više, mogu ja puno pričati, ali ja bih se zadržao na mom karakteru kakav je, tako da u biti možemo i dalje razgovarati u tom veselom duhu ako smo zna. Ali, Darko, ti si i ponosni otac troje djece. Troje djece, od toga jedna curica i dvoje dječaka. Mali dječak ide u vrtić, on je mali, curica ide u prvi razred, a dječak u treći razred. Inače, curica najbolje pjeva, sad ne smijem to čuti, ova dvojica. Iako vidim potencijale u ovom malom koji još ne priča, ali već pjeva. Tako da, i supruga da, Suzana. I supruga isto također pjeva, znači, a ovaj najstariji sin, on repa. Ajme, on meni, repa. On je, glazbena on je, obitelj. Da, tako da smo mi... Kakav otac, takva djeca i mama, odlično. Prije svega, očiti si ljubitelj glazbe u svakom pogledu. Otkad i zašto ljubav prema glazbi, imaš neku najdražu pjesmicu svog djetinjstva i što danas Darko sluša? Ja sam se počeo baviti glazbom jako rano, još kad sam bio jako mali, još od vrtića, ali ono ozbiljno sam se počeo baviti glazbom u osnovnoj školi, čini mi se da je to bio treći razred osnovne škole. Možda je to bilo slučajno ili namjerno ili nekako se to dogodilo. Ja sam sjećam se tog dana, točno kad sam ja zagrizao za to. Imao sam u školi, smo sjedili u klupama školskim, kako to već je, i iza mene je bila jedna djevojčica koja je išla u glazbenu školu. U mojoj školi u Dardi je tada bila i glazbena škola i bili su instrumenti klavirska harmonika i gitara. I ja sam nešto okrenio iza sebe,
htio sam prepisati jedan zadatak iz matematike koji mi nije bio jasan. I slučajno sam vidio jedan knjigu koja je imala na stolu. Nacrtana je bila klavijatura klavira. I ja sam onda znao, znači to je to. I čim je zvonilo taj sat kada je završio odmor, ja sam otišao u drugi dio škole, u učionicu gdje je glazbena škola. I rekao sam, dobar dan, ja se želim upisati u glazbenu školu. I tamo je bio jedan učitelj koji je inače obilježio cijeli moj dalji taj put glazbenika. Milenko i Branko Jalšovec su tamo bili. I ja sam se upisao u glazbenu školu. Došao sam kući i rekao sam, mama, tata, ja sam upisao u glazbenu školu. Šta, kako, gdje, kako si upisao u glazbenu školu, ne znam, u trećem mjesecu. Ali jesam. I tako je to sve krenulo. I dobro je meni išlo. Pa dobro ti je išlo. Mogu ti reći da mislim da ti je jako dobro išlo. To je bio išlo. Onako šok, jao, kako ga znam, sam mamo kupiti instrument, bez instrumenta ne možeš, šta si htio svirati. A tata je rekao, a dobro je gitara, imamo kod kuće gitaru, jel tata isto svira gitaru, svira, ima nas još koji nešto sviramo. Ali ne, ja sam baš htio harmoniku, sve super, jako su me privukle te klavire, klavijature, te klavirske tipke. Tipkice, čarobne. To je čarobne i onda sam ja rekao, ja ću to napraviti. Zaista, ono, šta će, moji su otišli taj dan kad kupili su mi harmoniku, ja sam tako krenuo u glazbenu školu i tu sam počela razvijati sve ostalo. Koliko dugo si svirao harmoniku? Pa od trećeg osnovne, četvrtog osnovne, do osmoga, to je bila osnovna glazbena škola. Nakon toga sam upisao srednju školu, klarinet. Inače, ja sam po struci, po srednjoškolskoj struci, klarinetist, instrumentalist. Ovo nisam znala. Da, da. I nakon toga sam onda upisao ovaj fakultet u Osijeku, glazbenu akademiju. I onda tako sam postao profesor glazbene kulture i nakon toga je radnik učitelj glazbene kulture. A sad od onih pjesmica koje su mi ostale drage iz djetinjstva, ima ih jako puno. Teško mi se sjetiti, ali najdraža pjesmica je jedna pjesmica koju sam ja napisao onda kad sam bio klinac. Da. Da, da, zvuči malo onako je. Da, da. Ali bilo to zanimljivo, kad si mali pa nešto napraviš, onda je to nešto vrh. A taj moj učitelj o kojemu sam pričao, koji je, gdje sam krenuo, je odmah tu pjesmu nekako i uaranžirao i stavio na repertuar za izvođenje za neku školsku priredbu, nekom prigodom. I to mi je bilo tako dobro. Zapravo si ti tada već shvatio da imaš smisla za glazbene aranžmane i... Pa eto. Osim toga da i taj učitelj, taj Branko Jalšovec koji je meni stvarno onako... Koji bravo me... Branko! Branko! Pozdrav Branko! Pozdrav Branko! Ovoga, koji mi onako, znači, uvijek se sjećam te situacije, uvijek su bile nekakve priredbe, dan škole, ovaj dan, onaj dan. I uvijek smo mi imali neke nove kompozicije njegove koje on skladao. Ili njegov brat, oni su bili inače brati blizanci, ovaj Branko i Milenko. I to mi je tako bilo dobro. Uvijek su bile neke nove pjesme koje, za koje niko nije znao, a tako su dobro zvučali. Onda smo mi to svirali, iza nas je bio veliki zbor ili solist ili nešto. I to je bilo tako dobro u toj osnovnoj školi gdje smo mi stvarali onda uz njega i radili tako neke lude stvari. E, upravo to što si i sam rekao, dakle poticaj si dobio u osnovnoj školi. Yes. Ja uvijek volim reći i stojim iza toga da je osnovna škola doista pravo mjesto, pogotovo u periodu od prvog do četvrtog razreda, gdje te ulazi u taj svijet škole i odgojno-obrazovnog sustava. Tu se mogu dogoditi čarobni trenuci gdje netko ko prepozna nekakve vještine i sposobnosti i talente kod djece može napraviti zaista pravu stvar. A ti si jedan od upravo takvih primjera gdje je netko prepoznao tvoj talent i evo, danas da. Si zapravo, možemo reći, zahvaljujući tom poticaju u osnovnoj školi koju si dobio, evo, sve ovo što si kasnije napravio. To je prekrasna stvar. Doista, zanimljiva priča, moram ti priznat, nisam znala, da sam znala da klarinet si rekao. Klarinet, tako ne je. Bi ti dala da dođeš ovdje bez klarineta. Ovo nam je velika greška što nisi ponio instrument, ali dobro, ima prilike. Ja vjerujem da ćeš se složit kako postoji razlika u poučavanju djece o glazbenoj kulturi, znači poučavanje, ali i poticanju ljubavi prema glazbi. Kako jedan nastavnik glazbene kulture
može potaknuti učenike na ljubav prema glazbi. Dakle, ne samo na izvršavanje onih školskih obaveza u nastavi koje se očekuje, recimo, od nastave glazbene kulture, nego baš onaj fini, onaj poticaj za ljubav prema glazbi. Ja uvijek kažem i smatram da djeca osjete tu glazbu. Njima treba poticaj u smislu da ih se pusti da čuju glazbu. Oni kad čuju glazbu i kada se nađu u tom osjećaju, oni će znati da je to za njih ili nije za njih, ali svakako treba onda to njegovati. Ja kao nastavnik, odnosno učitelj glazbene kulture u osnovnoj školi, mi inače imamo glazbeno od 4. do 8. razreda, a prije toga jednu jako važnu ulogu moraju odigrati njihove učiteljice razredne nastave, gdje su oni isto tako imaju glazbeno od 1. razreda i gdje oni se prvi put susreću u školi u tom nekom glazbenom zvučnom okruženju. Djeca najviše vole pjevati. Znači, djeci trebate samo dati da pjevaju i vole slušati i vole se saživiti sa glazbom. Svako dijete će reagirati na glazbu na svoj način. Ili će plesati, ili će se kretati, ili će se mršiti, ili kako već, ali će reagirati svakako. I uglavnom to budu pozitivne reakcije. I ja obično kad radim sa djecom, kad primijetim da neko dijete onako se malo više istakne, možda koje više voli pjevati i nekako je više zainteresirano, uvijek pokušavam ga nekako staviti, eksponirati, da proba otpjevati nešto ili na priredbi ili pokazati nešto pred razredom i to obično bude onako jako dobro. Sjećam se, uvijek imamo nekakve priredbice i onda uvijek sam volio staviti ovako kakav sam i veseli, volim nešto drugačije uvijek. Onda sam uvijek organizirao ili nekakav koncertić božićni ili nekakva priredba gdje sam uvijek imao nekakve soliste sa zborom. Znači, nikada onaj klasični zbor, sad djeca stanu i pjevaju, ne. Mm-hmm. Uvijek je bilo ili kretnja, ples, pokret. I onda su ti solisti bili toliko ponosni na sebe da su to tako lijepo izveli i na kraju konca da su bili glavni i važni u toj priredbi, iako su svi važni. I onda dan svima priliku da se iskažu na neki način. A to djeca vole. Vole tu glazbu, vole slušati, vole se kretati uz glazbu. I to je taj poticaj onda, treba im dati da pokažu ono što osjete uz glazbu i neće biti nikakvih problema s tim. Znaju li današnja djeca slušati glazbu? Tu treba isto malo uputiti možda na koji način slušaju. Jer danas ima tih glazbe svuda oko nas. U medijima, automobilima, kafićima, gdje god dođemo, glazba nekako. A ta glazba služi više sada kao nekakva kulisa svakodnevnog života. Možda kad bi nestala glazba potpuno, onda bi ljudi možda više cijenili i shvatili da to nije samo tako kulisa. Djeca slušaju glazbu onako kako možda spontano mogu. Spontano znači da možda mogu spontano slušati nesvjesno, da slušaju glazbu kao nekakvu kulisu, a ima situacija kada slušaju onako pažljivo, kada ih zainteresira ili melodija, ili tekst, ili nešto, ali svakako ih treba onda uputiti, recimo, da poslušaju nešto, da obrate pažnju na nešto, nebitno šta, da možda obrate pažnju na to ko to pjeva, tko to svira, koji instrument, tako mogu prepoznati. Tako ne mogu prepoznati, nije bitno, ali tako im skrenemo pažnju na slušanje glazbe. I tako treba odgajati djecu da znaju prepoznati glazbu, da znaju slušati, a na kraju konca i da znaju nekako kritički odlučiti što bi to bila dobra, a što malo manje dobra glazba. To je dobar izazov, da. Tako da društvo dosta utiče na glazbeni ukus djece kasnije kad narastu. Tu su onda i tineđeri i ta ekipa koja iz ovog ili onog razloga nešto drugo sluša, ali ja vjerujem da svako dijete zna prepoznati ono što voli. Ali ga treba naravno uputiti ono što je za njega nešto za njega dobro, nego što bi za njega bilo dobro da pokuša poslušati. Možda mu se svidi. To je, da. Trebamo dati priliku djeci da čuju različite vrste glazbe. Da. I onda će već nekako kroz tu našu uputu, kroz nekakve naše sugestije, on moći možda prepoznati ono što do sada nije prepoznao i možda mu se svidi nešto što mu se nikad ne bi svidilo, zato što nikad ne bi čuo tu neku drugu vrstu glazbe koja je zaista ima puno kvalitetne glazbe. Evo, ja sam se baš iznenadila. Moj sin koji ima 18 godina, onako u nekako tim periodima upoznavanja glazbe, jel, kažu da velik utjecaj na odabir naše glazbe ima ono što su slušali naši roditelji.
Da. Evo, ja sam recimo odrasla u obitelji oca koji je bio roker, koji je bio bubnjar i mi smo slušali naravno rock glazbu. U kasnijem periodu naravno došle su tu neke druge vrste glazbe, ali recimo sad u periodu masovnih narodnjaka gdje mnogi tinejdžeri, ja moram reći nažalost, slušaju, to im je čak i jedini izbor glazbe. Moj sin tako u pronalaženju nekih glazbenih vrsta je došao nekako, ne znam ni kako, došao da mu se sviđa džez. I ja sam bila ona, yes, može džez, sve samo ne narodnjake. Dakle, eto, imao je, valjda je malo istraživao vrste glazbe, da. I svidio mu se džez. Nismo bili još na nikakvom džez koncertu, ali evo, voli povremeno u pauzama od učenja poslušati džez, što je mene recimo jako iznenadilo. Ali imam jedno pitanje za tebe, može. Koje dosta često čujem ovako vezano uz glazbenu kulturu u školi. Ovako kao često kao, moj sin ne zna pjevat, dobio je 3 ispjevanja i onda obično ta djeca koja kažu ja ne znam pjevat, zapravo dožive vjerovatno i nekakvo razočaranje i ne vole glazbu zato što ne znaju pjevat. Kakav zapravo... Kakve su to situacije zapravo gdje se treba ocijeniti, znači koliko je dijete vješto u pjevanju i onako dođe kuć kao trijan, ja ne znam pjevat. Šta s tim djetetom? Šta s takvom situacijom? Dijete ne mora znati pjevat da bi voljelo glazbu i da bi imalo, evo sad si spomenuli to neko trojku ocjene, da bi imalo, da bi bio odličan iz glazbene kulture. Dijete može samo pokazati nekakav interes i znati nešto općenito o glazbi. Ja znam, dosta sam često znao, pogotovo kad dođu u 7. i 8. razred, onda ne zna niko više pjevati. Ili ne želi, ili se srami, ili nešto tako. I uvijek sam znao reći, pa ne morate pjevati, imate drugi, možete drugačije se izraziti glazbeno. I možete repati, možete napraviti neki instrument, možete se izraziti kroz taj zvuk, možete izmisliti nekakav instrument od, ne znam, cijevi plastičnih od nečega. Postoji ta, sad je to popularna ta nekakav naziv, tijelo glazba, pa smo tu nekako se kretali uz to, pa smo muzicirali tijelima, znači rukama, nogama, pa smo se kretali u ritmu glazbe, to je isto glazba. Glazba je toliko dobra i toliko može obuhvatiti sve, da to ne mora biti samo pjevanje. Nije glazba samo pjevanje. I nikada nisam htio i uvijek sam odbijao ocjenjivati pjevanje ako dijete kaže da ne zna pjevati. U redu, ako ono smatra da ne zna pjevati, neka možda zna, ali ne želi. Iz nekih razloga, ali uvijek može hodati u ritmu. Zašto ne? Može lupati u ritmu. Može recitirati u ritmu na jednom tonu, ne mora pjati. Može pokazati interes sviranja, recimo, pa će svirati na nekom svom instrumentu, pa će svirati nešto na drugim instrumentima koje isto tako imamo u školi, pa će nešto na udarajkama također odsvirati. Tako da on će izraziti tu svoju glazbu, tu svoju potrebu za ili ritmom, ako već ne nekakvom vokalnom svojom vještinom. Zašto bi trebao znati pjevati? Dakle, bitno je da ostane u tom nekakvom doticaju s glazbom, jer glazba doista ima pozitivan učinak. Bitno je da čuti tu glazbu i ono što smo pričali, što utiče isto na današnju generaciju. Moj tata je inače isto bubnjar. Isto sam odrastao u ovakvom sličnom okruženju i u rock stilovima i kasnije u džezu i to sve, ali kažem, bitan je ta i kvaliteta slušanja i kvaliteta tih nekih možda medija u zvuku. Nije isto slušati na laptopu glazbu ili na nekim možda boljim zvučnicima, a to onda ponese ta glazba na neki drugi način. A uživo tek da ne pričam. A tek uživo, tako da ja isto sad gledam, kad gledam svoju djecu, ja ću ih obavezno sad još malo kad narastu na sve koncerte, mogu cijeli što budu bili dostupni, tako da čuju ono što je ta kvalitetna glazba. I ako žele, mogu čuti onu manje kvalitetnu glazbu, ja ništa protiv, pa će onda danas odlučiti ono što im se sviđa, ono što je stvarno dobro. E, a ja moram iskoristiti sad priliku, obzirom da pričamo o glazbi, kvaliteti dječje glazbe, ovdje iza kamere je naš dragi kolega Marijan Jovičić,
koji vode cijeli jedan glazbeni repertoar u Dokici. Dakle, imamo dječji bend, ti to dobro znaš. Da. Iako Maki nije htio biti naš gost, ali ja ću sad namjerno iskoristiti priliku da kažem da je Marijan jedan, definitivno jedan od onih ljudi u našoj zajednici koji isto tako pokušava na sve moguće načine usaditi ljubav prema glazbi. Djeca i to jako dobro i uspješno radi. Imat ćete prilike uskoro ga i vidjeti na Međunarodnom danu očeva sa svojom glazbenom ekipom. Dobro, hvala ti Darko. U kojem bendu je svirao tvoj tata bubnjeve? Sjećaš? Ja, to su, zvali su se Crni biseri. Crni biseri? Crni biseri, to su bile tamo godine, početkom 70-ih pa nadalje. Već, da, koliko je bilo članova benda, se sjećaš? Pa još se ja nisam rodio kad su oni bili, ali mogu se prisjetiti. Bilo ih je pet, ono je bila klasična benda, znači ima bubnjar, bila je gitara, bila je bas gitara, bio je klavijaturist i pjevač. Mm-hmm. Uglavnom pet. I ono, ja uvijek kad tako pričam nešto, znam pronaći neke fotografije iz onih starih albuma, kako je to izgledalo, to su ono bili crni biseri, pa to je onako... Predobro. Glazba, pa su uvijek... To su bila ono kao koliko mi on priča druga vremena, više je bilo svirki, više je bilo druženja tih plesnjaka, ono što je bilo i tako dalje, pa uvijek su ljudi okupljali na tim plesnjacima, jer to je bila ta vrsta zabave. Danas je previše toga, pa toga više nema, to se izgubilo malo, ali kad meni priča kako se to sviralo i kako je to na terasama izgledalo, kako je to zvučalo, ja onako baš lijepo. Znači ti smo, ja i ti smo tu negdje godište, tako da bi naši tate mogli biti isto tu negdje generacija. Pa moguće da se čak i znaju. Moguće, evo, dragi moj tata, ako sad gledaš ovu emisiju, dakle... Crni biseri, a bend mog oca bili su Pingvini, bilo ih je, mislim, četvorica. Naco Oster, pokojni novinar s Hrvatske radiotelevizije iz Našica, i Drago Čavajda, četvrtog ne znamo, prosti tata. Dakle, živjeli Pingvini i živjeli crni biseri u ono lijepim uspomena marog glazbe sa prostora naše Slavonije lijepe. Dobro, idemo dalje. Koje je tvoje mišljenje o nastavi glazbene kulture u odgojno-obrazovnom sustavu, kao i mišljenje da je smanjena satnica umjetničkih predmeta? To sam čula prije par godina. Dakle, bile su, mislim, 2 sata tjedno glazbenog i likovnog, sad je smanjeno na 1. Šta ti misliš o tome? Sada je, nažalost, smanjeno sa 2 sata tjedno na samo 1 sat tjedno. Ja ne mislim ništa dobro o tome. I mislila sam da nećeš misliti ništa dobro. Ali uvijek se trudimo nekako... nadoknaditi to kroz iza nastavne aktivnosti u nekakvoj... Iako su nam iza nastavne aktivnosti su smanjene u nekoj satnici, pogotovo u glazbenoj kulturi, gdje imamo situaciju da recimo sad jedan učitelj glazbene kulture mora raditi na 2 ili 3 škole, budući da sada je sve manje djece, odjeli su sve manji, da bi nekako popunio tu satnicu. I onda se dogodi situacija ako čovjek radi na 3 škole da ne može u jednoj školi raditi zbor, recimo iza nastavne aktivnosti, jer je norma maksimalno 2 sata ukupno. Tako da uvijek sam znao kad sam radio na 3 škole raditi pod navodnicima gratis. Mogao bih sada puno kritizirati i pričati o tome, ali reći ću samo nekoliko rečenica u smislu učitelja glazbene kulture koji se toliko trude i koliko toliko toga mogu učiniti u tih sat vremena i koji rade pod navodnicima i gratis vrijeme i koji se zadržavaju sa djecom, jer vi ne možete raditi glazbu ograničeno 45 minuta samo tjedno, to je jako malo vremena. A toliko toga se treba reći, treba pokazati, treba uputiti nekako tu djecu da mogu čuti i prepoznati dobru glazbu. I onda kažem, ti ljudi se toliko trude i ostaju kasnije i rade na izvannastavnim aktivnostima, rade zbor, rade glazbene radionice, rade instrumentalne radionice, rade sviranje, sve. Znači, pomažu u svim vrstama tih priredbi glazbeno-scenskim. Znači, uvijek je glazbenjak taj koji nosi velik dio svih događanja u školi. Svi očekuju puno od glazbe, svi očekuju puno od glazbenika, od glazbenjaka, što se kaže, na nekim ili priredbama ili događajima. Uvijek je on tu nekako eksponiran, a što kažem, puno se radi, a na kraju se dobije onako od ljudi koji to prepoznaju zaista dobar onako komentar, a nekad to prođe onako neprimjećeno kao da
ništa nije bilo. Tako da, to je neprimetan posao, mukotrpan posao u tako maloj satnici, a puno se očekuje od toga svega. Znaš, ne mogu se suspregnuti da ne komentiram, naprosto, znači struka je dokazala i rekla da je umjetnički odgoj jedna od važnih sastavnica odgojno-obrazovnog sustava, da bi trebala biti dio njegov. Utjecaj umjetničkih predmeta, znači od glazbe do likovnosti, je jednostavno nemjerljiv za razvoj djece, tako da mi nije jasno. Čula sam da u suvremenim odgojno-obrazovnim sustavima djeca imaju puno veću satnicu umjetničkih predmeta uz glazbu, likovnost, tu je čak i ples pod obavezan školski predmet. Tako da mi nije jasno zašto se dogodilo ovo što se dogodilo s našim odgojno-obrazovnim sustavom, da se ti umjetnički predmeti, jel, smanje. Ne ide nešto dobro, ne ide Nadamo, uvijek se sad ima ta nova ovaj, reforma i sve to skupaj, uvijek se nekako nadamo da će neko tu možda više obratiti pažnju na to, iako postoje ljudi koji se bore konstantno za te umjetničke ovaj, predmete i glazbu i likovni i sve to. Jer djeca vole to raditi, djeca vole pijati, djeca vole slikati, djeca vole plesati. A nisu ljudi strojevi, nisu djeca strojevi da samo imamo nekakve ukalupljene principe poučavanja, podučavanja i tako dalje, nego treba jednostavno dati djeci tu mogućnost da mogu sebe izraziti kroz neku umjetnost. Pogotovo kroz glazbu. Glazba je toliko nekakva abstraktna. Vi glazbu ne vidite. Znači, likovni, znači, sliku možete vidjeti, možete komentirati, kiparstvo možete vidjeti i sve ostalo. Glazbu doživljava svako onako kako ju čuje. Znači, to je onako baš nekako čudno, abstraktno. Zrakuje, postoji. Znači, postoji u prostoru, postoji u vremenu i kad glazbu čujete, poslije tog vremena vam opet može ostati nekakav dojam u vama kako ta glazba utiče na svakog čovjeka. Tako meni pomaže glazba kad sam nesretna, kad sam pod stresom, ja upalim i glazbu i odmah se glazba može raspoložiti čovjeka, glazba može učiniti čovjeka sjetnim, može ga posjetiti na neke uspomene, može ga motivirati na neki rad, može ga... Glazba pokreće čovjeka. Ja uvijek kažem, glazba je moj život, glazba je nešto bez čega ja ne bih mogao. Možda bih mogao da ne znam da postoji glazba, ali ovako sigurno ne. To je moj život, moja nekakva istruka i ne planiram se odreći toga nikad. Ni ne želimo. Koja su ti najzabavnija i najzanimljivija iskustva u radu s djecom na nastavi glazbene kulture? Ajoj, tu je onako glasnije. Neke smiješne, zabavne neke situacije. Neke smiješne, zabavne situacije. Pa evo jedna smiješna, zabavna situacija. Da, uvijek u razredu imate sad nekoliko, imate x broj učenika i uvijek imate neke kao pod nalicima zločeste učenike. Svako ima, niko ne može izaći na kraj. To je sad onako strašno. Uvijek nešto i dobro u redu. I sad imamo glazbenu kulturu. Naravno je sad tu onak, ajde, dobro, glazbeni, onako to ljudi uzimate, samo pjevate, to je bez veze. I onda to djeca čuju kod kuće, aj glazbeni to ne, aj onda se oni isto tako ponašaju. I znam da sam jednom priliku imao čak u razredu, možda 2-3, možda tako malo živahnija djeteta. I kako ću sad to riješiti? Pa ništa, onda sam ja smislio način da možda da oni budu moji pomoćnici. Tako da su onda meni oni, kad smo nešto pjevali, nisu nikad neće htjeli pjevati, ali sam ih ja zamolio, ako bi oni htjeli pokazati razredu, kako bi oni to otpjevali, ja sad to ne mogu. I to je, naravno je to počeo kao glupiranje, kao malo onako, ali su oni to na kraju prihvatili. Na kraju su oni bili moji pomoćnici. A sjedili su uz katredu kod kraj mene, znači, i onda znam se sjećam te zgodne jedne prilike kada je došla jedna, bila je galama. Kod mene je uvijek ne galama, nego onaj kreativni nerd. Znači, taj živa atmosfera kreativnosti, jer ne možete vi natjerati djecu da sjede u klupi i da budu kreativni. Pogotovo ne u glazbi. Već smo rekli, tu je pokret, tu je ples, u glazbi morate biti hiperaktivni pod navodnicima. I ja je bio tako neki kreativni nerd i znam da je žurna učiteljica upala u razred, onako je rekla, a kolega, sam sam htjela vidjeti šta se događa. Ja, vama djeca sjede! Za vašem! Pa rekao, da, u redu, to nije loše. Ja im sjedio onako za klavirom, ja tamo, ali oni su bili moji pomoćnici, znači jedan je ili je ubacio taj neki CD, drugi je možda nešto otpjevao da drugima pokaže, treći je opet sudjelovao u svemu tome kroz nekako muziciranje i kroz nekakve ritmanske figure, gdje su oni htjeli istaknuti namjerno, pokazati da oni to mogu. I nećete vjerovati, na kraju su ti učenici onako izašli iz škole
Sjećam se isto, joj, sam ima to puno tih uspomena lijepih. Na kraju kad ih sretnete onako kao ljude odrasli, oni uvijek će vam reći ono hvala ili uvijek će vas pozdraviti i bit će uvijek sretni. I samo još jedna anegdotica ako stignemo. Sa kolegicom smo smadali ste jednu priredbu i uvijek je bio isto jedan onako dječak koji nije se volio ni eksponirati previše, uvijek je izbjegavao nešto. Mi smo njega nagovorili da nam bude voditelj na nekoj priredbi i on je to tako dobro napravio. Tako je to ozbiljno shvatio. Znači, djeca hoće raditi. Ako njim date priliku i ako im pokažete i dokažete da mogu i ako ih pohvalite i iskreno im kažete što i kako su to dobro napravili, oni će uvijek biti nakon toga sretni i to je onako najveće zadovoljstvo tog posla E, što možete. upravo ovaj pristup što si rekao, često sam znala slušati od nekih nastavnika koji ulažu dodatan trud da bi uspjeli, jel, onako kako bih rekla, dati priliku svakom učeniku i nerijetko zapravo ova metoda što si rekao da onako malo živahnim učenicima zapravo trebaš dati posla Uvijek. takvom učeniku jer Sada. oni žele nešto raditi aktivno, a ti si primijenio onu pravu aktivnu dječju participaciju da im priliku. Apsolutno se slažem sa svim tvojim stavovima, dakle djeci treba dati priliku i mogućnost i onda djeca zapravo osjete da mogu, a nakon toga kreće i podizanje odnosno osjećaj vlastite vrijednosti, Da. potencijala, u konačnici i zahvalnost. Pa di ćeš ljepše nego kad prođu godine i sretnete učenik na ulici, dođe, stisne ruku i kaže Tako je. hvala vam, vi ste napravili ovo ili ono. Predivno. E sad krećemo na priču malo o dječjim zborovima, idemo malo van iz škole. Hajde. Kada i kako si krenuo s tim dječjim zborovima, glazbenim aranžmanima i produkcijom dječje glazbe? Kad se to dogodio? Preokret, prilika. Pa, za vrijeme studija sam imao jedan kolegi, zvao se glazbene radionice, tamo je bio profesor Erkotić koji je držao, prije koji se zvao glazbene radionice i tamo smo mi radili one zanimljive kreativne stvari gdje smo isto počeli raditi te glazbene aranžmane na neki način putem softvera gdje se imali su zadatak slagati te glazbene aranžmane i to mi se jako svidjelo i to je taj početak koji me zainteresirao. I tu sam isto ja počeo nešto raditi, kupio sam si neku opremu i tako dalje i dogodio se nekakav festival u Osijeku je bio. Udruga Osječka škola je bila organizirala nekakve festivale dječje gdje su trebali nekakvi aranžmani za pjevanje, za pjevače male. I bio, hajde, tu sam krenuo s tim, probao i eto, uspjelo. I to je na kraju se razvilo i sada i u nešto više i poslije sam i napravio taj svoj studio i tako je to krenulo. Da, u kojem smo bili i mi, Je. znaš ono kao idemo snimiti pjesmu, Mak je dogovorio s tobom, gdje u Dardi? Pa Pa bit nevjerojatno, u ćeš ti. Dardi postoji glazbeni studio. Možeš mi predstaviti malo neke od tih svojih projekata, evo izdvoji neke. Pa evo, već si spomenula ranije taj projekt koji mi je posebno drag sada, koji je zadnji, ta pjesmarica Tajne u notama, gdje je profesorica Andreja Gribel radila glazbu, a gospođa Snježana Dupan Lovrić ona je radila tekstove. I tu smo mi kao isto spontano krenuli s tom nekakvom suradnjom. Čuli su isto da tu postoji neki koji radi neke aranžmane u Dardi, tamo, pa ćemo nešto probati, pa hajde. I radio sam neke matrice za njih i to im se jako svidjelo iz razloga, ja vjerujem da je to razlog što uvijek kad radim nešto, to ne želim da bude onako klasičan neki aranžman ili matrica, nego uvijek dam svoj touch neki, da to bude onako Ocvirk, drugačije, touch. nešto da bude drugačije, da bude Da. veselije, da bude da nekako bude melodičnije, ne samo to, nego da bude energični i dinamični taj aranžman u bilo kojoj pjesmi. I to ih je jako privuklo. Evo, to je taj projekt koji je sad je pjesmarica u tisku, ovih dana treba izaći. A prije toga je bila isto jedna pjesmarica koju je Štefica Đuriđić, isto jedna osječka autorica glazbe i teksta. Ja ću malo sa Šveca, ali ima puno toga, pa nemojda. Hajdemo, Slobodno. djeca se zove pjesmarica. To je 18 pjesama. I ona je izašla i tu ta pjesmica se podijelila školama i vrtićima isto i bilo je predstavljanje isto na Akademiji u Osijeku glazbenoj sa jako dobrim recenzijama i ljudi su baš bili jako sretni.
I osim ovih aranžmana, tu je još bilo je nekoliko tamburaških aranžmana. Tu je došao gospodin Batorik Franjo, pa smo se malo družili. Tako da ima nekoliko tih pjesama u tom aranžmanu, veselih dječjih pjesmica, koje su zaista onako vesele. I dobra je tematika i dobra je priča i melodične i djeca ih vole slušati. Bravo, bravo! Radio si glazbenu produkciju i za udžbenike glazbene kulture, je li tako? Da. Možeš nam malo reći više, kad je to bilo, za koje godine? To je bilo, ima to već dosta vremena. Za jednu izdavačku kuću sam bio pozvan napraviti glazbene matrice za osnovnu školu od 4. do 8. razreda. I to je tako krenulo, isto su čuli, ne znam ja više. Radio sam i prije te matrice, to se, znači, po cijeloj Hrvatskoj. Hoćeš reći kako su čuli za tebe? Da, kako su čuli za mene, pa da. Pa kako nekad i radiš s ljubavlju? To je bilo onako, krenulo je to nekako sve polako, to se zakotriljalo i na kraju konca. Su ljudi po aktivima glazbene kulture onako saznali za mene i to je bilo onako svakodnevni poziv, jel može ovo, jel može ono, i onda se tako čuli i napravio sam im tu nekoliko probnih tih matrice. E pa to baš želimo, tako nešto drugačije da bude, a opet melodija ista i da se prepozna pjesma, ali opet da bude nekako drugačije, zanimljivije. I tako je to krenulo i to je bilo za jednu sezonu udžbenika četverogodišnju i nije ti bilo loše, bilo ti dobro. Odlično, angažmana i aranžmana na sve strane. Yeah. Darko, po mom mišljenju ti si i glazbeni vizionar, definitivno, bar kad govorimo o kvaliteti dječje glazbe. Što po tvom mišljenju imamo sada, a što nam nedostaje kad je riječ o dječjoj glazbi u Hrvatskoj ili glazbi za djecu, ajmo reći? Imamo mi svega, ne šalim se. Znači, onu glazbu koju ja mislim da bi trebalo imati dječju glazbu, je prvenstveno glazba prilagođena djeci. Jer djeca sad slušaju svakakvu glazbu, ali meni se, recimo, neću reći ne sviđa, nego više oni da djeca slušaju onu glazbu i da pjevaju svaki glazbu koju mogu pjevati. Mogu slušati svašta. Može im se svidjeti svašta i to mi je drago, ali djeca koja pjevaju glazbu, odnosno pjesme, moraju biti nekako njima prilagođene. Pogotovo ovim malim vrtičkim vrtičarima, pa onda osnovnoj školci od 4. razreda, kasnije i ovim od 5. do 8. Tako da, ja mislim da nama fali te kvalitetne dječje glazbe. Primijetio sam kod neke djece koje već slušaju kvalitetnu glazbu pod navodnicima za odrasle. Znači, postoje mala djeca koja slušaju i rock glazbu. Sretnem djecu koju slušaju glazbu Erika Claptona, recimo. I tako, ali glazbu koju pjevaju, mislim da tu fali malo glazbe, kvalitetnu glazbu koju će djeca pjevati. Sad si me sjetio, ja sam slušala isto, moj tata je slušao Erik Claptona, tako da. Malo mi liči na Erik Claptona. O, hvala. Jesi ti rekli to? A to mi je bratić po sricu, tako drugo. Da, baš bilo dobro čuti neke. Imaju te nekakve pjesmice za male i onda nekako ovaj period tinejdžerski. Ja bar ne znam, baš da ne bi bilo loše imati neki mali onako tinejdžerski rock band, ali ja mislim da će to Maki uskoro rješava. Moram evo reći da i Maki je uspio ekipu malih glazbenika zagrijati za Beatles, vjerovali ili ne. Dakle, Maki svaka čast. Će biti uskoro i neki koncertić djeca u aranžmanu Beatlesa. Maki se može, slaže. Može. Dakle, ovako, prije nekoliko godina svoje glazbene apetite proširio si i u sferu digitalnih medija. Uložio si puno truda u istraživanje, stjecanje znanja i vještina za izradu glazbenih digitalnih sadržaja. Jedan od projekata je YouTube kanal Lotus World, u kojem je tvoja kćer zvijezda. Je. Može malo više o Lotus Worldu? Može, Lotus World, to je, znači, jedna moja luda ideja, koja je sada još u začecima nekakvim. Ima puno tih YouTube kanala, pa vidim kako klinci to gledaju, gledaju YouTubere, gledaju svašta nešto. I puno ima glazbe, pjesama, ali nema ih baš nešto na hrvatskom jeziku previše. I onda sam ja izdvojio za početak jednu pjesmu isto, to je od gospođe Štefice Đuričić pjesma koja se zove Škola zove. Pa smo probali nešto tako snimiti.
i ona je to jako lijepo otpjevala i zamolio sam za pomoć moje prijatelje iz fotostudija Proces koji su profesionalci u tome, pa smo snimali taj prvi spot koji je bio jako uspješan i tu je se opet pokrenula ta priča gdje smo došli na ideju zašto ne bi napravili nekakvu kombinaciju snimka, video, audio, a da to bude nekako radnja da se odvija u animiranom okruženju. Tako da smo uspjeli to napraviti, da napravimo nekakvu priču. Za sad je to ima jedna autorska pjesma i dvije, tri obrade pjesama dječjih popularnih na engleskom jeziku. Da ispravimo kako funkcionira ta kombinacija filmske i animirane scene spojene u jednu. I to me jako zainteresiralo. Naravno, imao sam veliku pomoć od profesionalaca. Profesionalci naravno imaju svoj posao, ne mogu uvijek biti dostupni, pa sam onda ja isto pokušao sam nešto učiniti, pa sam se educirao i uspio sam isto u tom smislu napraviti, poraditi puno na sebi, ukrasiti vremena od svega i nešto učiniti sam. Tako da sad sam počeo malo i taj video, montaže, snimanja uz glazbu, aranžmane, ali uvijek volim imati nekakvu ekipu oko sebe, ljudi koji će svaki na svoj način dati nekakav svoj doprinos tome. Zato sam uvijek u potrazi za neke dobre ljude, recimo kao u Dokici što vi imate ovdje, pa možemo. Pa da. Sama pa je tu ovaj naš, već se danas puno puta spominjani Maki. Da. Tako da uvijek je bitno imati tu neku ekipu oko sebe, ne može čovjek sam raditi ništa, a pogotovo na ovaj posao gdje je potrebno i znači i aranžmani, i snimanje glazbeni aranžmani, i video snimanje, i montaža, i animacije. Jako je tu puno elemenata gdje treba biti dobra ekipa sastavljena koja je voljna raditi, a koja je prvenstveno kreativna i ovako malo, što se kaže, blesava kao lucidna. Ja. Lucidna. Lucidna. Da, da, da. Ima nas. Postane se poigrati. Odlično, odlično. Znači, ti si jedan od onih, ako nešto ne znaš, a ne možeš naći ekipu, idemo za sukat rukav, pa ćemo naučiti sami. Naučit ćemo sami. Dobro. Evo, za one koje možda interesira na YouTube Lotus World, utipkajte i vidjet ćete evo par kreativnih uradaka našeg današnjeg gosta. Jedna od tvojih posebnih glazbenih poslastica koju si mi rekao su dječji mjuzikli. Zašto baš mjuzikli i kakve su perspektive za realizaciju? Dječji mjuzikli, to je jedno jako dobro područje. Hvala uđe. Isto je krenulo to u školi sa mojom kolegicom koja predaje hrvatski jezik, Gordana Kolerik Turniški. Tako smo nešto pričali usput, pa ajmo napraviti neki muzikl za neku prijedu, pa ćemo probati nešto napraviti, pa hajde, hajde. Ona je napravila scenarij, napravila je tekst, ja sam radio glazbu i na kraju se iz toga izrodilo jako velika stvar. Napravili smo dva muzikla, znači onak potpuno ima scenarij, sve ono što treba imati pravi muzikl, glazba, note, tekstovi. Pa smo mi to probali ponuditi drugim školama koje su to onako jako lijepo prihvatile, pa su to onda prihvatile neke udruge. Pa na kraju taj musical je izvođen onako isto diljem Hrvatske, čak i u Mostaru. I na puno mjesta, više ni ne pamtim na kojima sve. Tako da perspektiva musicala je jako velika. To je taj glazbeno-scenski dio gdje ono što smo pričali, ako neko dijete ne zna pijati, zna glumiti, zna plesati, zna bilo šta. A baš musical je takva forma gdje možete sastaviti i pjevačke sposobnosti, i glumačke sposobnosti, i koreografske sposobnosti, i scenske sposobnosti. Znači, to je onako jedan veliki balon u koji možete staviti sve ono što sadrži takva jedna glazbeno-scenska forma. I tu se mogu iskazati svi u tome. I svako može naći svoj komadić. Svoj komadić sebe i uvijek volim reći svi su tu glavne uloge i to je dobro. Ja sam isto ljubiteljica dječjih mjuzikala i predlažem da napravimo zajednički. Hajde. Jedan za početak. Može. Darko, došli smo skoro do kraja naše jedanaestice u Dokici. Za kraj te molim, 11 sekundi djetinjstva. Dakle, imaš 11 sekundi da nam kažeš neke asocijacije, motive vezane uz tvoje djetinjstvo. Priprema. Sad. Bicikl, klavijatura,
klavir, smogovci, trči, trči, trčimir. Gotovo! Čekaj, naravno, jesu bili vezi, glazbeni vezi, instrumenti. Ja sad... Šta je trči, trči, ko je trči, trči, ma, trči? To, sam, to mi ostaje u sjećanju jedna zbirka pjesama. Stvarno, aha. Dakle, skoro sve je vezano uz glazbu. Drugi osnovna, i to mi je onako bila, uvijek bila to neka zbirka trči, pjesama. Trči, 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 mir. Da stigne u maksimir. Jao, prefora. Ja se ne sjećam, ali vidim da si skoro sve asocijacije vezane uz glazbu, što se nimalo ne čudim. Dakle... Jesam. Dragi naši gledatelji, došli smo do kraja još jedne jedanaestice u Dokici. Darko, ja ti se još jednom zahvaljujem što si probio led i bio prvi muški gost. Eto, drago mi je što jesam, nase da sam bio ovako iole zanimljiv. Jesi. Kao što se... Kao što se priča, kao što jel se da? Priča. Kao što se priča. Dobro, bilo mi je divno družit se s tobom, želim ti puno uspjeha, želim da surađujemo, da stvaramo neke lijepe stvari za djecu. Nadam se da ćemo krenuti uskoro u naš novi projekt. Također želim puno uspjeha i tvojoj Loti, Zvijezdi u usponu i glazbenoj supruzi Suzani. Lijepi pozdrav, Suzana nam je pjevala i na našem pozdrav. Festivalu. Dragi naši gledatelji, evo, kraj još jedne jedanaestice u Dokici. Lijepi pozdrav svima, vidimo se u sljedeći petak u 11. Pozdrav!